Selam aleikum svim gledalcima ovog kanala. Kamen temeljac postavljen je 2008. godine za izgradnju ove centralne džamije na Iliđi. 2016. godine završavaju se radovi, dok 2017. u mjesecu avgustu je otvorena džamija i onda se klanjalo svih pet vakata namaza i džuma i bajram namaza. Za prvog imama postavljen je efendija Resul Alić, koji će i danas kazivati hudbu i klanjat će džumu namaz. ولا تعد عيناك عنهم تريد Hvala Allahu Đelešanu, gospodaru nebesa i zemlje, koji u mubarek danu džumanskom džamije svoje najljepšim ukrasom ukrasi. Onima koji su danas ovdje da gospodaru nebesa i zemlje na seždu padnu, da njemu ruke svoje podignu, da tragaju za onim trenutkom u kojem će dovek od Allaha uzvišenog biti primljene. Neka je salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda, njegovu časnu porodcu, plemenite i uzorite ashabe. Neka je salavat i selam na naše čestitke pretke koji din vjeru svoju ljubomorno čuvaše, dijelom je posvjedočiše, nama je u emanet ostaviše da je čuvamo i svjedočimo i prenosimo na generacije koje dolazi poslije nas. Neka je salavat i selam na gazije i šehida naše domovine Bosne i Hercegovine, koji krv svoju proliše, živote svoje dadoše, da bi danas, Allahu hvala, mi u slobodi mogli gospodaru nebesa i zemlje na seždu padati. Poštovana braću islamu, cijenjeni džemate, pred nama je početak nove školske godine. To je prilika najbolja da se podsjetimo na važnost znanja koje nam valja usaditi u odgoj prije svega sebe, a onda i svoje porodice. Jer znanje, to je put ka džennetu. To je počast koja je iznad svake druge počasti. Hazreti Alija jedne prilike reče: znanje ti je bolje od imetka, a prisutni ga upitaše zbog čega, o Alija. A on odgovori: ti čuvaš svoj imetak, a znanje tebe čuva. Znaj da se imetak smanjuje kada od njega daješ, a znanje kada od njega dijeliš, ono se povećava. S prvim riječima objave, ikra bismi rabbi kellezi halak, uči, čitaj u ime svoga gospodara, Allah Đerlešanuhu tebe i mene obavezuje da budemo na putu sticanja znanja, ne samo radi dobre plate ili ugodnog života, već kako bi ti i ja bili bolji vjernici i stabilniji na putu koji vodi zadovoljstvo Allaha Đerlešanuhu. Mnogo je kuranskih ajeta koji svjedoče ovo navedeno. Tako nam gospodar nebesa i zemlje u jednom poručuje: a Allaha se boje od robova njegovih učeni. Onaj kojeg je njegovo znanje spriječilo da bude nepokoran stvoritelju nebesa i zemlje, taj se može nazvati učenim. Moje i tvoje znanje nema nikakav smisao ako ga ne primjenjujemo. Jer znanje bez primjene je puki podatak, a primijenjeno znanje, to je život. Gospodar nebesa i zemlje obećava visoke stepene onima koji vjeruju i koji znanje stiču, kazavši: Allah će na visoke stepene uzdignuti one među vama koji vjeruju i kojima je znanje dato. Ako istinski Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem volimo, onda ćemo slijediti put njegov, jer je on lično i primjerom i riječu stalno ljude posticao da napreduju,
da uče, da stiču znanje i da se u dobru natječu. Još u Mekki, u kući Erkamovoj, podučavao je ashabe vjeri i njenim propisima. Po dolasku u Medinu, na Sofi džamijskoj otvorio je školu u kojoj su se ljudi podučavali ne samo vjeri, već i naukama raznim. Resulullah nam kazuje da je Sulejmanu alejhisselam ponuđeno da bira između znanja, bogatstva i vlasti. Sulejman alejhisselam je izabrao znanje, pa je sa znanjem dobio i bogatstvo i vlast. Koliko je značajno biti na putu sticanja znanja, koliko je znanje samo po sebi značajno, govori nam činjenica da za vrlo rijetke stvari u Kur'anu nam gospodar naređuje da nam se to poveća i da učimo dovu kako bi nam se to povećalo. Jedna od tih stvari za koju nas gospodar nebesa i zemlje kroz Kur'an poziva da činimo dovu kako bi nam se to povećalo jeste i znanje. Pa Kur'an kaže: "Kur rabbi zidni ilma." Reci: "Gospodaru moj, povećaj mi moje znanje." Ne traži se, niti Allah nas poziva da učimo dovu da nam se imetak poveća. Ne traži se fizička ljepota, ne traži se vlast, ugled, nego se traži povećanje onoga što će tebi i meni ostvariti sve ono što mi je potrebno, kako na ovom, tako i na budućem svijetu. Znanje će nam, braću u vjeri, ako mu se iskreno okrenemo, omogućiti da resurse ovo svjetske ispravno koristimo, da snaži budemo i da nikome, osim stvoritelju nebesa i zemlje, ne robujemo. Bavljenje znanjem nas upućuje da uvijek budemo u društvu učenih, a mudra izreka kaže: bolje je sa učenim plakati nego se sa neznalicom veseliti. Ova zemlja, braćo moja u vjeri, ova naša domovina, natopljena je krvlju šehidskom. Dug tvoj i moj prema onima koji su svoje živote ugradili za slobodu u ovoj našoj domovini je da se knjige prihvatimo, da se posla prihvatimo i da u svemu budemo dobri, po mogućnosti i najbolji. Put znanja, to je tvoj i moj put ka džennetu. Tako nas Resulullah poduči kazavši: ko krene stazom sticanja znanja, Allah će mu olakšati put u džennet. Meleki prostiru svoja krila milosti onome ko traži znanje, zadovoljni onim što čini. Učenom čovjeku oprost traže i stanovnici zemlje i stanovnici nebesa, čak i riba u vodi i mrav u svom skloništu. Prednost učenog vjernika nad neukim pobožnjakom je kao prednost moja nad jednim od vas. Učeni su poslanicima nasljednici. Poslanici nisu iza sebe ostavili ni dinare, ni dirheme. Ostavili su znanje, pa koga uzme, uzeo je najbolji. U islamu, vjeri kojoj pripadamo, znanje se svjetlom naziva, a neznanje mrakom. Tako da čovjek koji radi na svjetlu zna šta radi i njegova djela su korisna, dok onaj ko radi u mraku nije svjestan je li korisno ili je štetno ono što radi. Reci, Kur'an nam kazuje, jesu li isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Sve ovo navedeno ukazuje na vrijednost znanja, ali nam uvijek treba na umu biti da oni koji znanje nose, oni zaslužuju naše poštovanje. Ono što se danas u pogledu znanja slobodno može smatrati porokom jeste nepoštivanje onih koji prenose znanje, to jeste nepoštivanje učenih među nama. Svjedočimo danas da pojedinci koji su se tek počeli baviti određenom naučnom disciplinom, tek malo stekli znanja, počeli se baviti islamskim znanjem, raspravljaju i danonoćno kritikuju učenjake, sude njihovim stavovima i postupcima. Sve više smo svjedoci da naša djeca nemaju poštovanja prema svojim roditeljima, koji ih prije svega podučavaju dobru, prema svojim učiteljima, profesorima i imamima. Braćo, to je velika opasnost i prepreka na putu sticanja znanja.
Zapamtite. Jedan učenjak lijepo je kazao, onaj ko ne obuzda svoj jezik u pogledu učenog, Allah će ga prije smrti iskušati smrću njegovog srca. A braćo, u mrtvo srce ne ulazi znanje. Te iz ovog upozorenja razumijemo da ako sebi damo za pravo kritikovati učeni, nikad nećemo biti od onih koji su učeni. Stoga, ovih dana dok svoju djecu pripremamo za školu, podučimo ih ovim vrijednostima. Podučimo ih da poštuju one koji ih podučavaju, jer tako ćemo i svoje znanje poštovati i na kraju zaslužiti Allahovo zadovoljstvo. Ako nismo spremni svoju djecu iz kuće ispratiti na način da poštuju učitelja, nastavnika, onda nemoj očekivati da tebe i mene kao roditelja u kući poštuju. Ako zaborave oni od koji su makar jednu riječ znanja naučili, pitanje je kako će sutra ovim dunjalukom koračati i kako očekivati da oni sutra budu od onih koji će biti učeni. Ako želimo sebe ostvariti u ovome životu, učimo, obrazujmo se. Ako želimo ahiret, život na budućem svijetu, također krenimo putevima znanja. Ako želimo i dunjaluk i ahiret, tada budimo od onih koji znanje traži. Neka nam uvijek na jezicima bude dova, gospodaru naš, poduči nas onome što će nam koristiti, daj da se okoristimo onim što naučimo i znanje nam naše povećaj. Amin. Ela in ahsan al kelamu, ablagan izla. Za one koji nisu upućeni, preplata je besplatna, to je samo vid pratnje na kanal i podrška nama da dalje snimamo. Inša Allah, vidimo se u narednoj epizodi. Esselamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uz neizmjernu zahvalnost gospodaru, zahvaljujem se i efendi Resulu Aliću za dozvolu da preuzmam ove hudbe i da ih koristim na svom kanalu i efendi Isakoviću na posuđenom glasu kao podlozi u ovom videu. ولا تعد عيناك